Dobro. Svima nam je dobro poznato kako je dobar san bitan za našu memoriju, za dobro raspoloženje, za izvođenje nekih dnevnih zadataka, ali isto tako da ga povezujemo sa debljanjem i lošijom emocionalnom socijalnom inteligencijom. No, s obzirom na naš užurban stil života, svima nam se zapravo ponekad dogodi da jednostavno zbog svih obveza koje imamo tijekom dana ne stignemo nešto napraviti. Jedino vrijeme kada nam ostaje za raditi nešto je vrijeme kada bismo trebali spavati. Tada često zapravo posežemo za nekim takozvanim lošim navikama, kao što je na primjer ispijanje kave. No, znate li zapravo kako nas kava održava budnima, kako nam daje više energije i najbitnije od svega kako dugoročno utječe na naš organizam? Evo, lijep pozdrav svima. Kao što smo rekli, mi smo Marisa i ovo je Klara i dolazimo s Medicinskog fakulteta. Te ćemo vas danas upoznati sa crijevnim mikrobiomom, cirkadijalnim ritmom, kako zapravo naš mozak i crijeva komuniciraju, koje su neke bolesti koje povezujemo sa poremećajem jednom od ovog dvoje, te na kraju kako zapravo naše navike utječu na nas. Za početak, crijevni mikrobiom predstavlja mikroorganizme koji uključuju bakterije, gljivice, viruse koji egzistiraju s nama, te čine 1 do 3% tjelesne mase. 90% ovih mikroorganizama zapravo čine bakterije. Osobno si volim zamisliti taj mikrobiom kao jedan užurbani grad koji se nalazi u nama i na nama, koji je jedinstven za svakoga, te zapravo on ovisi o čimbenicima kojima smo izloženi tijekom života, osobito, na primjer, naša prehrana. Naravno, u tom gradu postoje korisni i potencijalno patogeni, to jest štetni mikroorganizmi. Što se tiče mikrobioma, on uključuje mikroorganizme iz gastrointestinalnog trakta, znači zapravo našeg probavnog sustava, urogenitalnog sustava, kože, respiracijskog sustava, no većinu zapravo mikrobioma čini crijevni mikrobiom koji se nalazi u gastrointestinalnom traktu koji će nas danas zapravo najviše i zanimati. Ova slika je zapravo samo mali prikaz svih mogućih bakterija koje se nalaze u našim crijevima, s tim da to nije sve, ima još drugih mikroorganizama. Koja je njihova funkcija? Pa funkcije su zapravo brojne, od zapravo poticanja razvoja našeg imunološkog sustava, i što te bakterije brojnije, to je zapravo naš imunološki sustav bolje prepoznaje patogene, do biosinteze različitih aminokiselina, vitamina i drugih, metabolizma lijekova, zaštite epitelnih stanica naših, zatim zaštite od mogućih patogena, razgradnja hranjivih tvari koje sami ne možemo razgraditi, kao što je tipa škrob ili vlakna, i brojne druge funkcije. No, u same detalje mi nećemo ulaziti, time su se već bavili naši kolege na prijašnjim predavanjima ovaj tjedan. Nadalje, ne znam jeste li se ikad pitali zapravo na koji način zapravo naše tijelo zna kada je vrijeme za spavanje i smanjivanje fizioloških funkcija, a kada je vrijeme zapravo za pojačavanje tih fizioloških funkcija. Zato nam služi cirkadijalni ritam koji predstavlja 24-satni mehanizam u našem tijelu koji postoji u apsolutno svakom biću na Zemlji, i on je zapravo nastao kao rezultat evolucije. On utječe na sve naše fizičke, mentalne i mentalne promjene, te promjene ponašanja, te se kronobiologija zapravo bavi proučavanjem cirkadijalnih ritmova. Sam ključ održavanja tog cirkadijalnog ritma se nalazi u fotosenzitivnim ganglijskim stanicama koje se nalaze u našoj mrežnici, koje reagiraju na osvjetljenje, i zatim se te signali i informacije prenose do suprahijazmatske jezgre koja se nalazi u hipotalamusu. I ta suprahijazmatska jezgra je zapravo jedan glavni sat našeg organizma koji onda regulira sve manje satove koji se nalaze u svim stanicama. Znači, od ciklusa spavanja i budnosti do lučenja hormona, do održavanja temperature, do kognitivnih funkcija, raspoloženja i svega ostaloga. Na ovoj slici možete vidjeti zapravo kako cirkadijalni ritam utječe na pojedine funkcije u kojem vremenskom periodu u danu, pa tako, na primjer, lučenje melatonina, koje ćemo kasnije spomenuti, završava
rano ujutro, zatim najveća koncentracija i budnost su nam u kasnim prijepodnevnim satima, najbolja koordinacija, na primjer, nam je kasnim, to jest ranim popodnevnim satima i tako dalje. Kako zapravo taj naš cirkadijalni ritam izgleda na molekularnoj razini? U sam molekularni mehanizam nećemo pretjerano ulaziti s obzirom na to da je on dosta kompleksan, no ono što biste trebali zapamtiti i to jest barem imati negdje u pozadini glave, jer ćemo kasnije ispomenuti, je da se odvija zapravo na razini transkripcije i translacije, te, to jest kao prepisivanja gena za ovaj clock gen među ostalima. I zapravo na razini te transkripcije i translacije i njihove inhibicije, onda imamo ciklički, to se događa unutar 24 sata ciklički i onda to utječe zapravo na sve ostale signalne mehanizme i na regulaciju fizioloških funkcija. Čimbenici koji utječu na cirkadijalni ritam su svjetlost, tjelesna aktivnost, zatim starenje, ali isto tako i naše navike, uključujući prehrambene navike, te različiti poremećaji. Što se tiče same svjetlosti, kao što smo već rekli, znači informacije se prenose iz fotosenzitivnih ganglijskih stanica, idu do one suprahijazmatske jezgre u hipotalamusu i zatim se informacije dalje prenose do epifize koju možete, evo, otprilike u mozgu se nalazi ovoj, negdje na ovoj razini, ako si to možete zamisliti, i u toj epifizi započinje lučenje melatonina. Melatonin se najviše luči noću, a njegovo lučenje zapravo inhibira svjetlost, te onda on tim cikličkim lučenjem isto tako djeluje na različite fiziološke funkcije i njihove cirkadijalne ritmove, kao što smo već bili spomenuli prije, no isto tako i na učenje, na pamćenje, na imunološke aktivnosti, reprodukciju i neke druge funkcije. Na ovom grafu zapravo ova crvena linija nam prikazuje lučenje melatonina noću, a vidimo kako se zapravo tijekom dana njegovo lučenje inhibirano. No, osim melatonina, tu nam je također bitno napomenuti još jedan spoj koji nazivamo adenozin. Taj adenozin nastaje iz adenozin trifosfata koji zapravo nazivamo takozvanom energetskom valutom naših stanica. I taj adenozin, on se postepeno tijekom dana nakuplja i zapravo što ga se više nakuplja, to mi postajemo sve umorniji i umorniji. Pa to možemo zapravo vidjeti na ovom grafu. Znači kako se on tijekom dana sve više i više nakuplja i zatim odemo spavati i njegova koncentracija se smanjuje. Također, na naš cirkadijalni ritam utječe i tjelesna aktivnost i neka istraživanja su zapravo pokazala da ako odete, na primjer, sad ne možete spavati, odete, ne znam, trčati kasno na večer, ono što će se dogoditi je zapravo da ćete pogoršati, jer nećete opet moći zaspati, iako mislite kao umorio sam se, ali nećete moći zaspati. A dok, na primjer, tjelesna aktivnost ranije na večer ili kasnije poslije podne će povećati lučenje melatonina i to će poboljšati vaš san. Također, starenjem se smanjuje broj neurona u onoj već spomenutoj suprahijazmatskoj jezgri i to dovodi do smanjenog odgovora na svjetlosne podražaje, pa zbog toga stariji ljudi zapravo malo lošije i spavaju zbog smanjenog lučenja melatonina. Također, naravno, i naše navike utječu na cirkadijalni ritam, uključujući jet lag, što je zapravo putovanje kroz više vremenskih zona, smjenski rad, naravno, uporaba opojnih sredstava, nedostatak izloženosti prirodnom svijetu, neke nezdrave navike spavanja, tipa gledanje u mobitel prije spavanja ili kasni odlazak spavanja i prehrambene navike u kojima ćemo nešto više kasnije reći, te različiti poremećaj, znači poremećaj koji utječu na vid, koji uzrokuje oštećenje mozga, poremećaj mentalnog zdravlja, neurodegenerativne bolesti i brojna druga stanja. Dobro, iduće ono što nas zanima jest kako naš mozak i crijeva komuniciraju. Dakle, oslovina crijeva mikrobiomu mozak predstavlja naziv za složenu komunikaciju između središnjeg živčanog sustava crijeva i crijevnog mikrobioma za koji je novim istraživanjima dokazano kako ima ključnu ulogu u cijeloj ovoj interakciji. Dakle, ove komunikacije sudjeluju hipotalamus hipofizno nadbubrežna os, zatim autonomni živčani sustav koji nije pod našom kontrolom, te crijevna mikrobiota za koje je dokazano kako lučenjem određenih metabolita i neurotransmitera zapravo stimulira razne živčane reflekse i u središnjem živčanom sustavu, tako i u živčanom sustavu crijeva.
Sada idemo vidjeti koje se sve bolesti mogu pojaviti kao rezultat poremećenog cirkadijalnog ritma. Dakle, brojne studije pokazale su zapravo snažnu poveznicu u ovoj cijeloj komunikaciji između mozga, crijeva i crijevnog mikrobioma na način da poremećaj bilo kojoj sastavu ove komunikacije dovodi do razvoja raznih bolesti i to ne samo onih bolesti probavnog sustava, već i drugih kao što su kardiovaskularne bolesti, zatim mentalni poremećaj u vidu razvoja depresije i anksioznosti te raznih metaboličkih bolesti. Ovu poveznicu objasnit ćemo na primjeru razvoja dijabetesa tipa 2. Naime, otočići gušterač sami reguliraju transkripciju clock gena koje smo spomenuli kao jedan od perifernih oscilatora u našem tijelu i same beta stanice gušterače znamo kako proizvode inzulin potaknute određenom razinom glukoze. Sama sekrecija inzulina pokazuje određen ritam dnevni u vidu lučenja na način pojačanog lučenja oko 17 sati popodne, a najnižeg oko 4 sata ujutro. Upravo kod osoba koje boluje dijabetesa tipa 2, ova ritmička sekrecija inzulina je poremećena. Također dokazano je kako kod ljudi koji rade smjenski rad, isto tako je ovaj cijeli ritam zapravo poremećen i zapravo na ovaj način vidimo izravnu poveznicu između cirkadijanog ritma i poremećene zapravo razine i ritma lučenja hormona u cijelom našem tijelu, što onda vodi do razvoja ovakve endokrinološke bolesti koja je u današnje vrijeme dosta u porastu. A sada kako naše prehrambene navike mogu utjecati na svakoga od nas, odnosno kako one utječu i na sam cirkadijalni ritam. Poveznice između cirkadijalnog ritma i naših prehrambenih navika sastoji se u tome da prehrana bogata visoko zasićenim mastima te nerafiniranim šećerima, isto tako i siromašna vlaknima, dovodi do poremećaja spavanja. Isto tako, nedostatak mikronutrijenata kao što su vitamini B1, B6, zatim vitamin D, magnezij i željezo, isto tako negativno utječe na kvalitetu spavanja. Naime, nutritivno siromašna prehrana danas je izrazito popularna u razvijenim zemljama, baš zbog dostupnosti i cijene, no upravo takve nezdrave prehrambene navike zapravo i moduliraju naš cirkadijalni ritam. Kao što sam naziv našeg predavanja govori što si mi u kavu stavila, tako idemo na ključ naše prezentacije, a to je zapravo bit kakvu ulogu kava ima u svemu ovome. Dakle, kava je napitak koji je zapravo najsnažniji i sadrži najviše kofeina, koji današnje vrijeme puno ljudi i to često konzumira. Dakle, kofein je onaj glavni sastojak kave koji zapravo održava našu budnost kada ju recimo konzumiramo navečer. E sad, kofein nakon što mi unesemo kavu se učinkovito raspodjeljuje po cijelom našem tijelu, prolazi krvno-moždanu barijeru i dolazi do mozga. Onaj glavni mehanizam djelovanja kofeina u mozgu je blokada adenozinskih receptora i upravo ovaj proces je odgovoran za održanje naše budnosti. E sad, osim istovremenog učinka, odnosno učinka kofeina na našu budnost, zapravo raznim istraživanjima dokazano je kako kofein ostavlja učinak u našem tijelu čak i 3 do 6 sati nakon konzumacije i to na način da produljuje vrijeme potrebno za usnivanje, smanjuje kvalitetu spavanja i isto tako dovodi do poremećaja u REM fazi spavanja, smanjujući i razinu melatonina. No osim što kofein izravno djeluje na cirkadijalni ritam, našega tijela isto tako djeluje na cirkadijalni ritam crijevne mikrobiote, što je dokazano da zapravo kofein ima učinak na promjenu u koncentraciji određenih metabolita koje proizvode naše bakterije u crijevima, tako da na ovaj način kofein ne samo da utječe na cirkadijalni ritam, već utječe i na crijevnu mikrobiotu. Naravno, cilj naše prezentacije nije bio reći vam kako je kava loša, kako ju ne smijete piti. Naravno, sve ovisi zapravo o vremenu kada ju konzumirate i o količini. Poruka koju bismo voljele da ponesete sa našega predavanja je da idući puta kada se odlučite i posegnete za konzumacijom kave u kasnim popodnevnim ili večernjim satima, dobro promislite što kava dugoročno radi vašem tijelu, kako utječe na kvalitetu spavanja i kakve posljedice se ostavlja na vaša crijeva. Hvala vam na pažnji.